Hvaljen Isus i Marija, kroz ovaj tjedan smo imali i Gospu žalosnu i rane svetoga Franje. A to je nekako uvijek vezano uz bol, jer rana je jednako bol. Nema boli bez rane i nema rane bez boli. Gospa žalosna. Kad kažemo zašto je Gospa žalosna, ne možemo tražiti razloge kao što danas ljudi traže razloge kad ih pitate jeste li tužni, oni kažu jesmo. A zbog čega? Onda oni kažu nemamo posla, nisu nam zaposleni svi u obitelji, nemamo dobra primanja, žalimo se na zdravlje i sve to je razlog naše tuge ili žalosti. No kod Marije je drugačije. Gospa nije žalosna zbog imovinske kartice što nije bogata. Niti Gospa nije žalosna zbog razloga da ne radi, niti da nema prijatelja. Gospina je bol je uvijek zbog Isusa. Evo, već je to jedna vrlo važna lekcija. Mi smo ljudi previše se navikli žaliti i tugovati, a da nam nije razlog Isus, nego ovaj svijet. Gospa nas potiče zapravo da naša jedina tuga može biti samo razlog ako smo Isusa izgubili. Marija ga je izgubila u hramu, kad se Isus ostao sam, izgubio. I kaže mu Marija, žalosna, tražili smo te ja i Josip. Zašto si nam to učinio? Znači, prva neka tuga Marijina dolazi upravo u trenutku kada na kratko gubi Isusa. Ali ga nije izgubila, nego Isus odgovara da mu je biti u domu oca svoga. Evo, to je nama isto važna lekcija, da se zapitamo što je izvor naše tuge. Jesmo li mi danas tužni što nemamo Isusa? Ili smo tužni zbog nekih drugih razloga? I zato počni tako razmišljati i osjećati. Isuse, imam li te ja danas u ovome danu? Jesam li ja danas tužan što tebe nemam? Kao što je majka Tereza svako jutro počinjala s molitvom, razmišljajući onim Isusovim riječima, žedan sam. Onda sam uvijek pitala, mogu li u današnjem danu dati Isusu vode da ne bude žedan, dati mu ljubavi? Evo to nas Marija uči, da naša tuga mora se odnositi jedino naspram Isusa, ako nešto krivo Isusu učinimo, a ne zbog nedostatka materijalnih dobara u ovom svijetu. Nadalje, Gospa je tužna zbog Isusove smrti. To je zapravo Gospa žalosna. Kaže Šimun, mač boli će ti probosti srce, da se razotkriju namisli mnogih srdaca. Gospa je tužna zbog Isusovog umiranja, a Isus umire zbog našeg otkupljenja, zbog ljubavi. I Isus umire zbog naših grijeha. Evo zato možemo to aktualizirati. Gospa je danas tužna, kad se nama ovdje ukazuje u Međugorju, zbog našeg neobraćenja. Zato Marija stalno govori, obratite se. Dječice, ja vas dozivam k sebi. Evo, mi moramo ne činiti tužnu Mariju, a činimo je tužnom kad činimo grijeh. Jer grijeh i danas ranjava Isusa. I danas se nastavlja muka Isusova ako činimo teške i velike grijehe, pa i male grijehe. Evo zato ne činiti Mariju tužnom ili još dublje rečeno ne činiti Isusa tužnim. A to ćemo učiniti ako griješimo, onda je činimo tužnima. Ali ako se odreknemo grijeha, ako živimo svetim životom ili ako se borimo živjeti sveto, to je znak da će biti manje, ako se tako može kazati, tuge u nebu. Evo, nebo je žalosno zbog nas, što nismo potpuno obraćeni. Nebo na nas čeka. Nadalje, idemo sad malo prijeći na rane svetoga Franje. Mi to zovemo rane svetoga Franje, zapravo nisu to Franjine rane. To su rane Isusa Krista koje je Franjo nosio na svom tijelu. To su posebne rane. Zato su Franju nazvali drugi Krist. Mi danas ljudi se žalimo na svoje rane, kako su nas neki drugi ljudi uvrijedili, a zapravo Isus nas poziva da prihvatimo njegove rane. Kad uzmiješ Isusove rane i staviš i upečatiš u svoje tijelo, u svoju dušu, onda nećeš razmišljati o svojim ranama. Zato su neki veliki duhovni oci rekli, možeš svoje rane izliječiti samo ako promatraš križ. Pa ćeš vidjeti da Isus ima dublje rane nego ti. Ili, na primjer, sveti Papa Franjo kaže u novijoj katehezi, mi se liječimo kroz Euharistiju.
naše se srce i boli liječe kroz svetu misu. Znači, ja na svetoj misi sve svoje rane predam Isusu i kažem Isuse, ja ne mogu više dalje, ja sam umoran, a moje me rane bole, evo i tebi. I šta Isus čini? Isus tvoju bol uzima, Isus te grli. I onda čovjek nakon svake svete mise je izliječen. Na svakoj svetoj misi se, ako predaš svoje srce ranjeno, događa liječenje, izliječenje. I zato sam ja posle svake mise slobodan, ne boli me, ja sam ozdravio. I evo, to mi moramo činiti danas. Ne vrti se samo oko svojih rana. Opet, kaže Papa Franjo, ne, prestani, kaže Papa Franjo, lizati svoje rane. Evo, pas. Možda neka čudna usporedba, ali je dobra. Pas, kad je nekoga ozlijedio, on stalno liže ranu. Nikako da je pusti. I ona ga tako dugo vremena boli, jer je liže. Neće da je pusti. I čovjek upravo suprotno treba napraviti. Treba pustiti svoje rane. Ne treba i stalno lizati i stalno se na njih vraćati i otvarati. Tako i dijete malo kad se udari, kažu mu roditelji, pusti, ne diraj u ranu. Ona će zacijeliti samo ako ne diraš. Onda se ona krv osuši i nakon nekog vremena taj ožiljak opadne. Ali ako mi stalno diramo po rani, onda iznova teče krv. I zato svoje rane moraš pustiti da bi od njih ozdravio. Ali evo, najbolje ćeš i pustiti ako postaneš kao sveti Franjo. Veliki su sveci nosili Isusove rane, kao Padre Pio. Ali Padre Pio je rekao da mu je to blagoslov, ali to je odgovornost. Kako je teško nositi rane Isusove. I taj Padre Pio je, kažu, 5 godina mu bilo zabranjeno da ima misu. Crkva ga kaznila zbog nekih stvari. On je bio poslušan, ali on nikad nije zamjerio to crkvi. I on nikad nije govorio o svojim ranama. Možda upravo iz tog razloga što je na svom tijelu nosio Isusove rane. I on nije imao kad misliti na svoje rane. I zapravo je shvatio da su njegove rane ništa u usporedbi s ranama Isusa Krista. Evo zato Međugorje je jedna vrsta liječilišta i mnogi ljudi dolaze ovdje s ranama. Zapravo niko Međugorje nije došao, a da nema ranu. I ovdje se rane zacijeljuju na način da ih prepustimo Isusu i blaženoj djevici Mariji. Jer ko će ti bolje izliječiti dušu i srce nego blažena djevica Marija? Kad neke ljude pitaš zašto idu na podbrdo, zašto se Gospi mole, oni kažu samo iz jednog razloga, da nas manje boli. Jer Gospa razumi našu bol. Ona je majka boli. I normalno ako joj ti dadneš svoj bol, da će ona pokušati zacijeliti, da će ti pomoći. I zato ne bojte se svojih rana, ali nemojte uvijek ostati kod njih. Predajte i Bogu. Jer samo čovjek koji ostavi svoje rane može ići u nove borbe. Od ranjenog vojnika nemaš koristi. On ide u liječenje. On se povlači s fronta. Pa ide u ljekarnu, odnosno ide u liječilište, u ambulantu. I tek kad se oporavi, onda se ponovno vraća na prvu crtu. Jednom jedna meni žena rekla, kaže, nakon ja sam nekako bio malo ranjen, priznam, svećenici isto ranjeni, i ona meni kaže, Gospa nema ništa od ranjenog svećenika. Rekao, kako to? Pa kaže, isto što vojska nema ništa od ranjenog vojnika. Ne možeš se boriti, ne možeš dati najbolje od sebe. Evo zato ni obitelj nema ništa od ranjene majke, ni od ranjenog oca. Nisu tu. Oni su tu, ali ne mogu pomoći. I zato što prije mi koji imamo rane, moramo ih zacijeliti. A ne možemo i sami o sebe zacijeliti. Možemo ih samo zacijeliti ako ih predamo Isusu. Evo zato, to zapravo znači živjeti. Svaki dan rane koje zadobiješ i ti, ali i ti sam daješ drugima, trebaš ih pustiti. I zato na večer možeš svaki put kazati, Isuse, evo me, ja sam izranjen, pun sam rana, ali i tebi predajem. Izliječi me, obnovi me. I završavam sa pričom svete Barbare. Ona je bila mlada i nju su mučili u zatvoru i po cijeli dan bi je mučili kao zatvorenicu. Bičevali bi je, imala bi puno ožiljaka, ali največer Bog bi slao anđele koji bi je obnovili, okrijepili. Tako da se ona ujutru rađala bez rana. Bila je potpuno koža svježa, nije imala nikakvog ožiljka. I to je zatvorenike, odnosno čuvare u zatvoru zbunjivalo. Kako to mi ranimo,
po danu s bičevima, a ona kad prođe noć, izjutra opet bude nova, bez rana, jer je Bog obnavio. Evo, to Bog i u našem životu čini. Po danu nas mnogi ljudi bičuju, ljudski odnosi, televizija, mediji, informacije, i mi budemo izranjeni. Ali navečer kad pođemo spavati, možemo zazvati Boga i reći: predajemo se Isuse tebi, obnovi nas, kao što si činio svetoj Barbari. I tako ujutru kad ustaneš, počinješ novi dan bez rana, ali se ne boj, jer rane daješ onome koji je sam bio ranjen, a to je Isus Krist. I zato on zauvijek ostane na križu, proboden, da ne zaboravimo da on uzima naše rane. I slika Isusa kojeg mi danas želimo zamisliti je slika raspetoga. Papa Franjo jednom na skupu, svaka je religija trebala donijeti neki svoj znak, i Papa Franjo jednom donio dijete Isusa. I neki su to zamjerili kao: ok, Isus u jaslicama, Isus dijete, ali ipak naš identitet je raspeti. I mnogi kažu: papa je trebao donijeti raspetog da pokaže naš simbol. Evo, to bi ja kazao: u raspetom se pokazuju i bol i blažene Djevice Marije i naše boli i Franjine rane. Zato ne bojmo se svoje rane dati Isusu.